Izvjesno je da će Hrvatska za koji mjesec dobiti novi zakon o izbornim jedinicama. To je jedna od ključnih poluga, ključnih alata za što je moguće bolje prezentiranje stvarne biračke volje. Koliko je važno da taj zakon bude što je moguće bolji, toliko je važan i način na koji se donosi. HDZ se još jednom priprema pokazati svoj prezir prema jednom širokom, demokratskom, konsenzualnom odlučivanju u važnim stvarima. Ono što mi kao oporba tražimo, da se formira jedan široki, multidisciplinarni tim stručnjaka, da oni izrade prijedlog, da se o tom prijedlogu povede široka rasprava i da ga usvojimo što je moguće širim konsenzusom. Mi socijaldemokrati imamo i sami svoj prijedlog, ali smo ga spremni povući i povinovati se onome što će biti ocjenjeno da je najbolje za ono čemu zakon o izbornim jedinicama služi, a to je da poštuje teritorijalnu koherentnost izbornih jedinica i da osigurava vrijednost svakom glasu.